prvi puta kao svećenik mogu doći vama u ovu župnu zajednicu i slaviti zajedno s vama Kristovu žrtvu. Pred nama danas svijetli lik blažene Marije od prokletoga Isusa Petrovića. Pred nama danas svijetli lik žene koja je bila posve predana, posvećena Bogu. Pred nama danas svijetli lik žene koja je sav svoj život predala Bogu, služeći mu u siromasima i u svakom čovjeku. I gledajući njezin život, mi ostajemo i mi očarani i zadivljeni i pozvani smo i mi nasljedovati njezin primjer i lik. Znamo da u tome nismo uvijek savršeni i da nismo uvijek bili na dobrom putu. Zato se na početku ovog pisnog slavlja saberimo, pokajmo za svoje grijehe, oprosimo grijehe jednim drugima i molimo Boga da nas po svome svetom duhu učini dostojnima ovoga svetoga slavlja. Ispovjedam se. Da se molite za me, gospodine Bogu našem.
Thank you.
blagost, strpljivost, te podnosite jedni druge praštajući ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi, a povrh svega ljubav. To je sve za savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim, mir na koji ste pozvani u jednom tijelu. I zahvalni budite. Riječ Kristova neka u svemu bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumajte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim od srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu, Otcu, po njemu. Riječ Gospodine. Riječ Gospodnja, slava je Kriste.
dole prema Jeruzalemu. I na tom putu judejskim krajem Isus susreće različite osobe, poučava svoje učenike, raspravlja se farizejima, blagoslivlja djecu itd. itd. I danas smo slušali jednu zgodu s tog Isusovog puta. Isus je na svom putu prema Jeruzalemu susreo nekog mladića. Evanđelje nam ne donosi njegovo ime. Znamo i vidimo iz teksta da je taj mladić bio pun entuzijazma. Zasigurno je čuo Isusu iz Nazareta velike stvari, da je čudotvorac i da liječi. I taj mladić dolazi pred Isusa, klekne i pita ga: Učitelju dobri, što mi je važno, što mi je činiti da baštinim život vječni? Vidimo da ovaj mladić pristupa dobronamjerno, što više pristupa mudro. On ne kaže Isusu: daj mi ovo, daj mi ono, čini mi ovo, čini mi ono, nego što ja moram učiniti da baštinim život vječni. I na prvi pogled ovaj je mladić savršeni vjernik. Da bismo riječ rekli. I Isus mu navodi koje zapovjedi treba vršiti, ako želi baštiniti život vječni. Mladić potvrđuje da sve to živi, da sve to vrši, da bismo riječ rekli. Ipak, očito je da mladić, iako vrši ove zapovjedi, iako živi po Božjem zakonu, nije sretan u sebi, nije ispunjen i nije zadovoljan. Mladić veli da je vršio sve ove zapovjedi, ali fali mu ono nešto, fali mu nešto više. I Isus prepoznaje tu dobronamjernost mladića, prepoznaje njegovu dobru želju i dobru volju. Kaže evanđelist, Isus ga pogleda i zavoli ga. Ali Isus otkriva i slabu točku svoga sugovornika i iznosi mu konkretan prijedlog. Ako želiš nešto više, ako želiš učiniti korak više, sva svoja dobra koja imaš, razdijeli s romanstvima i pođi za mnom. I mladićevo je srce bilo podijeljeno između Boga i bogatstva, između dvojice gospodara. I tako je onaj početni mladićev za nas splasnuo u nesreći neuspjelog nastavlja. Mladić je činio dobro, činio je dobro, zapravo je bio slabić. Nije imao snage i važnosti učiniti one korak više, korak dalje. Nije se želio osloboditi svoje sljepoće, svojih iluzija i svojega ega. I otišao je žalostan od Isusa. Mi možemo pretpostaviti da je on nastavio živjeti prema Božjim zapovjedima. Možemo pretpostaviti da je nastavio živjeti čestito i pošteno, ali ostao je zarobljen materijalnim bogatstvom. Njegovo je srce ostalo zarobljeno i podijeljeno između Boga i bogatstva. I mi se, braće i sestre, redovito vežemo na određene stvari, na događaje, pojave. I zapravo vežemo se jer mislimo da u tim stvarima, u tim pojavama imamo sigurnost, samodostatnost, samodopadnost. No, kad tad izađe na vidjelo da kad se vežemo s materijalne stvari, izađu na vidjelo plodovi, a uvijek su plodovi toga žalost i razočarenje. To su plodovi ljudske navezanosti na ponosu. I iako se nama samima i drugima oko nas često čini da sljedeći Isusov put mi gubimo i nazadujemo, zapravo je potpuno suprotno. Na izgled izgubiti sve znači osloboditi se i u konačnici pronaći Isus. I mogli bismo se pitati što to točno znači. Trebamo li mi prodati sve što imamo, ostaviti sve što imamo i živjeti bez krova nad glavom? Ne. Kršćanstvo ne promovira materijalno siromaštvo. Pa zar je poželjno živjeti bez krova nad glavom? Zar je poželjno biti gladan, žedan i bos? Naprotiv, kršćanstvo se bori protiv siromaštva, želeći svim ljudima omogućiti pravedan i dostojan život. Kršćansko shvaćanje siromaštva znači da čovjekovo srce ne može biti podijeljeno između Boga i bogatstva, materijalnog bogatstva. Nemoguće je služiti Bogu, a u isto vrijeme
robovati ovozemaljskim stvarima i koristiti Boga kao paravan za svoje uspjehe i materijalne dobitke. Kršćanska logika ovo, biti slobodan u svojoj nutrini od materijalnih stvari, ne biti robom materijalnih stvari, one su dobre i korisne, ali čista srca služiti Bogu, pravilno raspoređujući materijalna dobra koja ima i koja se pošteno i čestito stekla. I zar ne, braće i sestre, da smo se puno puta, svako od nas, uvjerili u svom životu, da smo više dobili kad smo davali, kad smo dijelili, kad nismo zgrtali i grčevito čuvali za sebe, nego da smo dijelili s drugima. Koliko smo se puta u to uvjerili? Dajući, mi zapravo primamo, a gubeći, mi zapravo dobijemo. Braćo i sestre, lako je o ovome govoriti, no pred životnim izazovima svakodnevice, hvaljujemo se nedoumice i trema i mnoga pitanja i pitamo se kako to konkretno stvariti. Svjesni smo što Isus kaže, što bismo trebali činiti i da se neprestano trebamo obraćati i vraćati na Kristov put. No, na tom nam putu često ponese i snage. Kao da nama uvijek postoji neka prepreka. Ipak, postoji nešto što umiruje našu savjest, nešto što nas hrabri na našem vjerničkom putu. To su životi svetaca. Njih uzimamo za primjere i uzore, ne tek zato što su živjeli dobro i pošteno, nego zato što su se potpuno predali življenju Evanđelja. I pred nama je danas lik Marije od Prokopovog Isusa Petković, hrvatske blaženice i gotovo naša suvremenica. Ova alkolačka župa nama se u zajedničku s čerkama Božih milosrća koje je utemeljila Marija Petković, danas svečano slavi njezin blagdan. I kao što sam rekao na početku, gledajući, promatrajući lik i djelo Marije Petković, postajemo zadivljeni. U njoj prepoznajemo doista u pravom smislu riječi jaku ženu koja je imala odvažnost i snage učiniti onaj korak više, korak dalje za koji mladić iz današnjeg evanđelja nije imao snage i spremnost. I dok sam malo proučavao njezin život pripremajući se za današnju propovijed, u meni se javilo pitanje kako, odakle snage da osnuje tolike samostalne škole, sirotišta, da pomaže siromasima, odbačenima i bolestima. Odgovor sam pronašao u jednoj njezinoj propisi. Ničega nam neće uzmanjkati dok je u nama u stanju Boga. Te je riječ zapisala u vrijeme najveće oskudice i gladi. Ničega nam neće uzmanjkati dok je u nama u stanju Boga. I postoje osobe koje su toliko čvrste u svojim odlukama. I kada gledamo njihove živote, radujem se vidimo. Marija Petković jedna je od takvih. Jaka žena, odlučna, čvrsta u svojim odlukama, gornjima u življenju Kristovog evanđelja. Ona za koju se s pravom može reći da je ostvarila u svom životu ono što veli Sveti Pavao u današnjem drugom čitanju. Sve što god riječi ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu o njemu. U Mariji Petković blista duhovna radost i duhovna sreća. Kad gledamo njezin lik, primjerice ovaj, vidimo kako njezinog lica izljeva ona sreća, radost duhovna iz mutrine. Znate kad susrećemo neke osobe u svom životu i na njima se lako primijeti da su isfrustrirane životom, nezadovoljne, čangrizave, nesretne. A susrećemo i u svom životu osobe koje zrače radošću, koje zrače Bogom, koje zrače Bogom. Gledajući život Marije Petković, osjećamo takvu duhovnu radost. I doista takav je njezin život. Sva u Bogu, s Bogom i u svemu što radi po Božjem namislu. No bilo bi loše kad bismo ostali samo zagledani u njezin lik, bilo bi loše samo kad bismo se divili, jer zanošće će brzo proći. Naše nije imitirati blaženu Mariju, nego našim život
nasljedovati njezinu vrijednost, pouzdanje u Boga i odlučnost u našim konkretnim životnim prilikama. Svaki pouzdanje u Boga postat ćemo svjesni Isusovim riječi za naše prilađenja. Ljudima je Bog nemoguće, ali ne mogu, da Bog je sve moguće. Amen. Ispovjedimo sada svoj vjer. Vjerujem u jednoga Boga.
Oh, Jesus.
našem nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštinu s Tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima Tvojim i slavnim učenicima, s blaženom Marijom Petković i svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor po Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja Tvojom milošću ovdje pred Tobom stoji, sve sinove i kćeri svoje širom svijeta i blagi Oče milostivog sebi privedi. Našu pokojnu, braću i sestre, i sve koji u Tvojoj ljubavi prijeđaše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra u svijetu daješ. Hristo mi u Kristu, tebi Bogu osu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka
Na svetu pričest idemo na sljedeći način, od otraga prema naprijed, uskušivši zbor. Vraćamo se vanjskom stranom, idemo na svetu pričest u dva reda. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Thank you.
Čakonskom ređenju
Bernarda Relčeca, koji je evo na završetku svojih studijskih obaveza, za taj se ne trebao biti zaređen za Đakova, ako to crkva prepozna i on bude i dalje spreman, i na koncu na Petrovo, on je tamo podine, da postane svećenik, tako da nagodinu ćemo imati, ako opet nastavimo dobivati Đakove, zapravo dvije mlade mise našu ovdje u Župi, a onda također je od onoga koji dođe, ako dođe u našoj sredini. Ne trebamo sve to što dobivamo od crkve doživljavati kao nešto što smo mi zaslužili, jer smo mi super i divna Župa, nego prije svega shvaćati kao milosni Boži dar, ali i kako i dar koji nam svakodnevno prosi blažena Marija Petković, koje se ne trebamo sjećati samo po ovoj obljetnici, nego u istinu se utjecati njezinu zagovoru, njoj koja je svoj život potpuno odredila crkvi Božjoj, koja je nastojala da njezina družba u istinu bude svjetlost u ovome svijetu, da barem malo ta družba razbije tamu ovoga svijeta. Ta družba nije samo malo razbila tamu, nego i tekako i dobro razbila tamu, a svjedočanstvo toga razbijanja tame, ovi su plakati koji se mogli početi ovdje u crkvi, koji se nalaze u pastoralnom centru, ima im preko 90, a na njima se nalaze mjesta gdje su sve sestre Čeri Milosrđa djelovale, gdje još uvijek i danas djeluju, pa evo, prođemo malo i kroz crkvu, ali i kroz pastoralni centar, te počemo zapravo njihovo djelovanje i na kojim sve mjestima su bili i trudili se i radili. Ovo su tako plakati samo hrvatske provincije, a ima još i drugih provincija po cijelom svijetu, tako da je ovo tek zapravo jedan isječak cijele družbe i plodova djelovanja blažene Marije Petković. Zahvaljujem na koncu našem predsjedatelju, veličanstvom Rubi Dikliću, što je, iako izmoreni mladom misom i novim obvezama, ipak našao vremena za našu Župu, što je došao među nas, što nam se pokazao, evo sada, i kao svećenik, kao onaj koji nam lomi i Eukaristiju i riječ Božju. Svi smo se radovali oko njegove mlade mise i nastojali svim silama učiti. Stoga evo, uistinu srca svima hvala koji su se u tom smislu i uključili. I na koncu još mi je zadaća najaviti nešto što ste, ako ste gledali plakat, pa niste možda shvatili što znači riječ agape. Agape je naime bio početku crkve sastavni dio Eukaristije. To je druženje, zajedničko blagovanje, gdje svatko od kuće nešto donese i onda se nastavi Eukaristija zapravo i dalje i pretvori se u zajedništvo. E onda jedan praktični problem se pojavio. Onaj koji je bogatiji, on donese malo ljepše i bolje kolače i onda se divi kako je donio lijepe kolače. Dok druge strane netko koji je siromašniji ili donese ili ne donese taj kolač, i onda su se stvarale podjele i taj agape onda zapravo postao je i problem. I onda su sad natjecale koče bolje kolače ili već to su donosili donijeli. I zato to više nije dio eukaristijskog slavlja, ali u svojoj naravi smislu također itekako ima smisla kao nastavak i produžetak eukaristije. Stoga imamo taj nastavak i produžetak u našem pastoralnom centru. Zahvaljujem svima koji su pekli kolače i kifice i našim sestrama pomogli da i upriliče taj agape, odnosno to zajedništvo koje ćemo imati. To su one sve organizirale, pa isto tako i to napominjemo. Hvala je i na tome. Ja ne znam da još nešto ću da kažem. Evo da sam se dovoljno. Evo, neka se još obrati. Sjedate i onda nema. Nakon toga ću udjeliti mladomističku blagoslov, nakon zajedničku blagoslova, pa možemo pojedinačno svako pristupiti u ovdje primiti blagoslov, tako koga sličicu koja je uspomena s mlade mise. Evo i ja sa svoje strane, zahvaljujem svima vama, na čelu sa župnikom i župnim vikarom i sestrama, na prilici da danas ovdje zajedno s vama slavim svetu misu i
koristim priliku da svima zahvalim koji su uzeli udjela u pripremi mladomisličkog slavlja, onima koji su došli na svećeničko ređenje u Đakovo, koji su sudjelovali na trodnevnici, zboru posebno svima koji ste na bilo koji način se uključili u to svećeno slavlje. I evo, neka vas sve prati Boži blagoslov. Bože, Oče dobri i Boga milosrđe, spasio se.